Ocean u kapi. Ja sam ocean u kapi. Milijuni oceana svemira slijevaju se kroz moje oči. Svaka suza je kap drugačijeg sjaja, jedna od manifestacija izvječnog života. Ja sam ocean u kapi, a Gospodin je odsjaj u zrcalu tom, beskrajan i jasan u tami tuge ove noći, kišom se slijeva svjetlosnih riječi. Ne boj se, dijete moje, nikad nisam slijep na tvoje suze, nikad gluh na molitve tvoje i nikad ne šutim na tvoju bol. Ja sam ocean u tebi, ljubav u poljupcu riječi koje usnama dajem i glasu tvom. Ja sam ocean tebe u kapi, Bože, Gospodine moj. Od sjeverne zvijezde do uvale sunca. Navigacijska karta svemira znana je svakoj kapi. Neka je čita i po njoj hita. Neka samo stoji i tek je zagrli i ne znajući tako obustavlja putovanje. Treća se pusti na krijestama magnetskih valova jašuć na mjesto gdje zvjezdanih iskrica skrasije trag, udišući brzinu pokreta, snagu i strast. A ima i onih što čude su beskraje odjenule, u senzore pelerine po svema se omotali medijali mali, pa iz fjorda sjever zvijezde gdje je leden zrak prime studen znak. Zima im od toga bude i nemare ščučure nesre hladnoće u uvali plaže svoje, usporeno zašto im kuca radio postaja srca. Ali kapi milosrdnu griju cijelim svojim bilom, metano je čudo tvore i vraćaju ugrijane u prostore sjever zvijezde, gdje svaka koščica od leda puca i fjord prima tople zrake dolazećeg živog sunca. Transform ocean. Iza vijeća svojih sklopljenih ti možeš vidjeti zvijezdanih oblaka prah. Čudesan prizor to je, dar za oko tvoje, za tebe posvećen sjaj i srcu ti upravljen glas, taj što ćeš razumjeti i koji ti je znan usred tišine jasan, glasan, kristalan. Ja sam od ljubavi iskra i ja sam također ti. Što letimo transform oceanom sada u času što je po svevišnjemu dat. U sitnosti zrnca sjemena od početka dok bijaše riječ, živuća svjetlost Gospodnja što potom raste u tananoj vlati iz mora dok niče duginih i sretna dotiče neba. Mi, svjetionik, smo ti zauvijek usred tama, nekaj lomljeni bijasmo studenim vjetrom i ožeže nas oganj pustinskog plama, što i sad plamti i što nas diže više i više u središte Boga sama.
gledaj sada unutar svojeg otvorenog vida. Mi smo jedno, jedna te ista, vječna, od ljubavi iskra. O moj oceane, oceane o moj bijeli u krug što me pozva cijeli. Mišljah jučer, ja te zovem i svim bićem osluškujem, čuješ li mog bića poj? A jutro za tvojim stolom laka sam ko svjetla zraka, jer ti Bože mene čekaš, ti za mene slavlje spremaš. Dok sviraju tvoje žice, mirna stojim, tu je tvoje beskraj lice i pučine radosnice, u dubini sveto srce. Ruke opet spremno pružim, da ti uvijek vjerno služim, na njih spuštaš dlane svoje, ruke tvoje su i moje. Oceane, o moj bijeli, ti si svima oprostio, kad obale ti si prao, sada sjaje očišćene, mirom tvojim pokrivene, kolajnom od tvoje pjene. Oceanija. Hej beskraju, hej dubino ti svemira, izvor vodo i ti zvijezdo, serav zraka i ti lasto, hej rubinu i ti liste, o divoto što u jednoj kapi viste, i u liku Bog što stvori živom iskrom riječ govori. Kako je u kaplju stala i u njoj joj tjesno nije, oceanija cijela ova iskra mala, čak što više, usred bljeska svoga mira, titra bilo sveg svemira i doseže trepereća bajkovita, pamuk carstva sa rukama poslušnima galaktičkog prakiparstva. A rudara koljenima kroz gustoće prolazi, na anđele nailazi, pa zajedno kristal beru sa svodova rubin sjaja, biser vade. Kao krilima ih čuva, vida, gleda, brižno gladi rumen perlu, sina snagu iz tamnine vazmom vadi. Kako si u kaplju stala, znaš ti dušo, suzo mala, sa beskrajem, sa dubinom, hej ljubavi sveg svemira, riječju svjetla što me bira, ti trenovi strune dira. Slatkom boli usklađuje i radošću potvrđuje, tako si u kaplju stala, sa mnom, oceanom cijelim, prošav sa mnom križa puta, pa uskrsom uzdignuta, kapi moja mala. Ora oceanu. Pero uze ocean, na bezbroj načina on može pisati i koju god želi pisaljku izabrati. Sada bira krilo ptice, karmel jake iz desnice i lagano niže riječi kao zrna od krunice. Bljesak svakog jedan znak, blagoslovi počinak i svjetlosnih otajstava, svrha ovog leta prava. Zelena vjere iz šuma, mora, ariša i bora, bistrom rijekom, vodopadom, iskrine ugaslom nadom.
lukom duge dodiruje daleke i svete svijete, samo ljubav piše. Pero čisto je i jasno, duh mu sveti opra lice dok nalijeće opasnosti i trnovite strn litice. Orla ima svu silinu u cijelom rasponu, na nebu slobodnu, gdje cilj je u oku ucrtan odavno, i letenje pera sada je javno. Iz nebeske perjanice, oracionem tintarnice, zamah svaki volju neba prati. Na vrhunac versa stiže, i tu pogled kad podiže, na oblačku stoji sama kraljica od oceana. Gospa, vladarica mira. Pero svoje tad položi i potpis svoj mu priloži. Kristoliku ceduljicu, na njoj bijelu pahuljicu. Kad ponese ocean. Kako bijaše rečeno, oceanovih jezerce u jednom se grozdu srelo i krenuše na put skupa, zrnje različito, zeleno i žuto, lila i crveno, i roza i bijelo, svako svojim putem stupa, istom cilju mala grupa. Jedno himalajske snove tvori u lotosa mir nemiru, kailaške konje vodi stazom strmom dok prohodi. Drugo miris neki vabi ka istoku gdje se sunce rodi, malo jedno već knjigama tek pitanje svoje traži. Raspjevano zrno mlado, svima svira tražeć stado, pastirove žice ima. Jedno je poduguljasto, u miru i šutousto, najglasnije sveznalica. Koljeno ga jedno muči dok po svijetu znanje skuplja, teorije brojne uči, pa poželi poznanosti sveto mjesto posjetiti i čudesnu razotkriti asiškoga duha tajnu. Dana danog, pod Damjana svetim zidom, evo Injek stigo s grupom, pragmatično prosuđuje jer očima vidjet mora kutak sobe svetog dvora, Klarine i njenog Franje. Misterije koje skriva na obronku među ružama kameno i skromno zdanje, iz kojeg nam trajno sjaji svjetiljka neutrnjena. U grupi je što je stiglo, zrno bilo, hoditi što moglo nije, vezano je za kolica, a tako je željno bilo vidjet Božjeg lica. Stepenice do njeg vode uske, strme, vijugave. Neće moći. Vi pođite, spremno reče, da drugima on ne smeta. A to dirne sveznalicu posred duše, dio njega od djeteta. Ma, i ti ćeš s nama biti, neće ti se uskratiti, i uprti sa lakoćom nemoćnog na svoja leđa, pa usponom srčan krene. No boja mu bljeđa, bljeđa, koljeno ga jako boli, kleca, snaga pada, tiho jeca. Još je samo malo trebalo i stepenište bi se osvojilo, sveznalica tad zastane, klone i nemoćno odustane. Ostaćemo na toj skali, ti i ja, moj brate mali, pa sobicu nek ne vidim, ostavite dušo neću, jer bez tebe ja ne idem. Pred Bogom zar da se stidim? A čudo koje se tada zbilo, neshvatljivo za um, znanje,
na vrh skala iznad njega ukaza se u svjetlosti lice svetog Franje. Hajde dušo, još malo ti treba, kreni dušo, stići ćeš do neba. Svetac bodri, zove i ruke im pruža, podigne i oboje nosi očinski i u milosti, u svetosti, ocean. Uđaše u Klarin stan, skromna soba i raspelo. I tu nađe sveznalica, znanje cijelo, tajnu srca, to spoznanje, samo ljubav i u Boga pouzdanje. Čuvar noćni ocean. U noći ocean se u čuvara tiha budnost meku odjeva, u bešumne mokasine, korak da ne dira san, dok on pleme svako čuva za buduće jutro, dan. Ko se svoje raspustio, ko noć grive glatke, tamne, koje struje među otočim, kroz sazvješća svemir tajne. Mira boje ima na očinskim obrazima i nježnosti majke, a na vrhu perjanice sjaje zvijezde repatice. Svjetionik svijetli staze, nepoznate kad prolaze, zalutali usred noći, napušteni u strahu i u samoći. A očiju mirijada Argusova je plejada upaljenih svjetiljčica, i baš svaka krila ima da obleti svaku pticu i ribicu besanicu, šumovitu vrh planinu i u počinku dolinu. Svaki prozor, svaka vrata, svaku glavu na jastuku, brižam bdije i miluje, svaki nemir odstranjuje sa beskraja tvoga svoda, čuvar tihi baršunastog hoda, svoja čeda nadkriljuje vječni otac ocean. Put od oceana. Prozračna je ova naša staza, providnost nas njome vodi, u vremenu zapisanu, izron iz mora, osvitom se rodi zora. Zora mlada konar sočni, polutka od rumen sunca i ukrasi naše oči. Potom njeno lice cijelo rumenilo tiho mijenja u blješteće sjajno bijelo. Ljeto jedno na odlasku toplo šušti lišćem zrenja i ruke nam nježno grije, rukavice zamjenjuje koje jesen slute. Lahoraju blage sjene kuda nam se staza penje i doprate do vrhunca, otkuda nam ozarenim pogled u središte srca puca. Od tada su oči naše iskričave, pregrštima slobođene, posvećenim kristalima mi zasuti i u njima zrcaljeni svakog od nas staze. Puti. Od osmijeha zore pa do smijeha cijela hode mali pelegrini u radosti i bjelini, a dan se u sutom spušta, sunca opet pije nar, tiho tone, zove san, zrake u dubinu rone. Neumitno potom nesta sa sruseta svetog mjesta
Petek dragulji rese oči pelegrina što u noći stazom uskom koračaju, zlatnom niti u blaženstvo obaviti. Kako je prozračnova naša cesta, providnost je kroz noć vodi i sve što smo tražili i sve što smo htjeli, sve to smo našli i dobili, sve što nam treba, dar je od neba. Kraljica od oceana. Gdje se mora s oceanom ljube, granice se izbrišu i gube, nazočna od prvog dana kraljica je oceana. Skupa ćemo mi broditi, šapuće nam mati, i pučine oceanske od sveg srca osvajati. Anđeli mornari naši, serafi ti dobri vjetri u jedrima našim dišu. Mio miris kapljicama iznad oca oceana oblake divote stvara. Mi na njima putujemo, na sigurnoj sina ruci prema svojeg mira luci. Bolni korak lakša nama kraljica od oceana, boli prošla je i sama. I još nam se iz kraljevstva sve u bijelim odorama kerubinski bio zbori. Terete sa nama nose u arci toj nam od spasa, dok dubine oceanske pjevaju iz svega glasa od biserja verse. Oceane oče, ti znaš. Oceane oče, ti znaš tko sam. Duh moj siromašan i dušu mi rasperjen u licima beskrajnog niza. Malo tog te pitam o kaosu što struji, dok boli i bruji pasija opasnih vala. Niti mi je znan pogrešan kod što mi oduzima hod, iz ruku veslo zašto se krade i jedro nade zar će u jednom dahu odnijeti noć. Ne znam, oceane, oče moj. Tek jedno znam, da srce moje je isto i da isto i ljubi, nauko sebe darju iz vida ne gubi, iznenada kada lome fortunali gruvi. A ti, ti tada iz njega kapljicama milosrdan izroniš, kao vodoskok se uviz dižeš krunom kralja kristalnom od sklada. I još više, i još dalje, vodiš me u sebe, oceane moji, do dubina od tajstvenih, gdje čujem serafa poj nad kolijevkom u kojoj se njišeš. Zvijezda najavi čas, svaka suza postaje kapljice glas, glazba tišine, radosni vjesnik pronosi zvončiće male, ave, ave, dei natale. Oceana sveti čas, sve što na kopnu zarobljeno bijaše, u vremenu svetu treptaj što stane, kad ocean otac svoga sina šalje, koji oslobađa, ustani dušo i hodi dalje. Talita kum, kroz glazbu tišine to reče, pretvorbe se moć prostrije u novi početak i u ruho novo, navještenja svjetlo slovo. I znaj,
nek se i tama na zemlju spusti i noć straha duboka siđe. Oceanom očinskim ti lebdiš, ne boj se, nisi sam, ljubljen si i slobodan, dijete Božje, radostan.